Dobar dan i dobrodošli u novu sezonu serijala Sve što beba treba. Sa mnom je doktor Jovančević. Dobrodošli, doktore. Bolje vas našli. I danas ćemo razgovarati o krpeljima. Doktore, kada otprilike krpelji kreću i čega se mi zapravo bojimo kad su krpelji u pitanju? Pa, krpelji se počinju pojavljivati kad krene toplije vrijeme. Tako da, evo, vidimo sad recimo ove godine, to je bio konac veljače, početak ožujka, dakle kad krenu prvi topli dani, već se krpelji u prirodi aktiviraju, pokreću se i onda ih možemo naći na kućnim ljubimcima, a isto tako možemo naći i na djeci. Recite mi, u kojim područjima su zapravo oni krpelji koji su zaraženi virusom? Najveća učestalost virusa je u krpelji koji se nalaze sjeverno načelno od Save. Naročito su opasna područja istočnih obronaka Sljemena, znači Zelina, Vrbovec, Bjelovar i dio Međimurja. Tako da ako se boravi često u tim područjima u prirodi, tada definitivno se moramo zaštititi od virusa. Koje bolesti krpelji prenose i kako mi onda se možemo zaštititi od toga? Krpelji prenose dvije načelne bolesti. Jedno je taj virus krpeljnog meningoencefalitisa. Dakle, bolest započinje kao nekakva obična prehlada sa vrućicom. To se počinje događati recimo tjedan do dva nakon uboda krpelja. Jedan dana traje, prođe i priča je gotova. Međutim, u jednom postotku oboljelih, nakon dan ili dva bez vrućice, ona ponovno kreće, bude jako visoka, onda se javlja glavobolja, javljaju se povraćaja, dakle javljaju se znaci upale mozga i moždanih ovojnica. Dakle, to je jedna bolest koju krpelji nose, a druga bolest je borelija, dakle izaziva bolest Lyme boreliozu, dakle gdje krpelj unese jednu bakteriju koja nakon nekoliko dana, ali može i nakon nekoliko tjedana na mjestu uboda izazvati crvenilo koje se postupno širi, središte tog crvenila postaje blijedo pa poprima prstenasti oblik. I to nam je pouzdani znak da je krpelj bio zaražen, odnosno da je čovjek obolio od Lyme borelije. To se liječi antibiotikom, a u slučaju da je ta bakterija iz kože prodrla u krv, ona može otići u bilo koji dio tijela, dakle može izazvati i upalu mozga, srčanog mišića i tako dalje, tada je potrebno i bolničko liječenje. Kako možemo zaštititi djecu i sebe? Dakle, jako je važno da kad govorimo o djeci, da djeca ne idu u šipražja, tamo gdje je visoka trava, gdje je žbunje, jer to je razina na kojoj ima najveća opasnost od krpelja. Drugo, trebali bi imati odjeću sa dugim rukavima, duge nogavice, odjeća bi trebala biti svijetle boje, tako da ako se krpelj zadrži na odjeći, da ga možemo vidjeti. Kad idemo u prirodu, isto je dobro koristiti repelente, dakle sredstva koja svojim mirisom odbijaju kukce. Kad dođemo doma iz prirode, odjeća se treba skinuti i najbolje je staviti u pranje, jer ostanu unutra sakriveni krpelji, pa se može i par dana nakon odlaska u prirodu na djetetu naći krpelj. To je što se tiče ovako nekakvih preventivnih mjera, a ono što je bitno napomenuti, dakle, ako se često boravi u područjima gdje je veća opasnost, veći rizik od virusne upale mozga, moždanih ovojnica, tada se treba cijepiti. Cijepe se djeca koja su starija od 12 mjeseci, nekakvih posebnih nuspojava na to cijepivo nema, dobije se jedna doza, za 1 do 3 mjeseca druga doza, za 9 do 12 mjeseci treća doza i onda svake 3 godine pa poslije svakih 5 godina po jedna doza i to pouzdano štiti od ovoga virusa. Koja djeca se ne smiju cijepiti? U pravilu, dakle, djeca koja su mlađa od 12 mjeseci
i djeca koja imaju jako izraženu alergiju na bjelančevine jaja, znači koja su jako alergična na jaja, oni se ne mogu cijepiti, a sva ostala djeca se mogu. Eto, hvala vam dragi doktore, mislim da ste nam dali najvažnije informacije, tako da sad možemo bezbrižno u šumu svi. U prirodu, tako. Tako je. Hvala i vama i vidimo se u idućoj epizodi.